svima, dobrodošli nazad na moj kanal i u novi klip. Danas vam nakon jedne kratke pauze snimam ponovo reakciju na novu Frankinu pjesmu Sve dok sanjaš, koja je izašla prije točno nekih 15 sati. Zapravo točno izašla o 7.10. u ponedjeljak, a ja vam snimam reakciju sa ponedjeljka na utorak. Što reći o toj pjesmi, osim da je Franka zadnjim svojim pjevačkim uracima pokazala zašto je jedna od najkvalitetnijih hrvatskih pjevačica. I jednostavno predivna balada kroz koju se protežu puno osjećaja različitih vrsta i ona kroz tu baladu uspijete osjećaj ujediniti u jedno i pokazati raskoš svog glasa, mašte i kreativnosti, jer samo kad se to troje spoje može nastati ovako kvalitetna pjesma kao što je ova. Tako da, ostavit ću na definitivno link pisma ispod ove reakcije. A vama preporučam da je odmah poslušate. Trenutno je beta u trendovima u Hrvatskoj. Definitivno me toliko oduševljava Frankin rad posljednjih godinu i po dana, jer svaka pjesma je doslovno hit i svaka pjesma ima ono nešto. Osim Crazy, koja je bila malo fail, ali dobro. O tome imate i moj video na kanalu. Ali sve nakon Crazy je nešto famozno. I svaka pjesma koja je nastala nakon Crazy je pjesma koja bi mogla biti u vrhu da ih se pošalje, dalje se pošalje na Eurosong. Jednostavno, sve je ujednačeno, i muzika, i tekst, i spot, sve je to nekako ukomponirano, savršeno, i ja jednostavno nemam drugo što reći, osim toga da je to opet jedan savršen Frankin rad i njenog, ne samo nje, nego njenog tima, a ona opet snosi glavnu zaslugu za sve, jer je ona to vrhunski i ovaj puta odradila. Tako da ću vam ostaviti da sami to čujete i sami stvorite svoje mišljenje. I ostavite mi ga u komentaru ili na mailu koji imate u opisu videa ili u direktu na Instagramu koji će isto tako biti u opisu videa. Franka, ovo je čista desetka, svaka čast, i ono, melodija, riječi, spot, sve je jednostavno vrh. Kao cijeli tvoj rad zadnjih godinu i pol dana. Eto, to bi bilo to od mene za ovu reakciju, jer ne suvišno išta govoriti i kvariti nekim nepotrebnim riječima ovako super pjesmu i ovako super rad. Nadam se, Franka, da ćeš tako nastaviti i da ćeš dalje donositi ovako super uratke glazbene iz tvog studija na našu hrvatsku scenu, jer to je ono što u ovoj sceni zapravo treba kod nas. Eto, to bi bilo to. Ako vam se ovo sviđa, like, share, subscribe i prijavite se na moj kanal, svakako to ne košta ništa, meni puno znači, i svakako trk poslušati Frankinu pjesmu. Vidimo se u idućem videu, pozdrav! There's a universe inside you, so won't you wake up now and see? Don't hide away the things you're feeling, unlock your mind and lose the key.